Na samim počatku 21. viku počalo masovne viseljovanje rusnacohske restura do Kanadi. Šitske odhodzeli pre jednu pričinu – preljehčejši život za sebe i svojih potomkoh. Predavali hiži, avta, mebelj, šmati, ostatni tanjeri lošku i pošli jak ljudze u torija prebit zljad, jak i našo predkih tori pred tromavikami šmelo rušeli na doljnju žem Habsburske monarhiji. Čislo rusnacog u Kanadi nije značne u odnošenju na kupne žiteljstvo, ali je treba naglašati da u provinciji Saskačevan ze vekšina od seljela jest kolo šest rusnacoh, a u cijeloj Kanadi kolo 1200 osobi koji svoje etnokulturalne povjazuju povezuju rusku kulturu i tradiciju. Interesantno je nahlašit že kolo 6% iz odstov kupnoho čisla Rusnaco u Srbiji i Orvatskej, teras teraz žitelje Kanadi. Po dvoh i adaptaciji na novi stredok prišao čas že bi svojim potomkom pridali na čuvanje pamjatki na počatki polni zbivolanjami, na strahi kotri ih obnjimali i na o ljepšoj budućnosti, kotri zaznačeli u knjiški Saskačevan moj novi dom, u i tak svoj Vojvodina i Ruski kerestur teraz už predstavljaju Stari kraj. Ja bila inicijator tog projektu i na ideju sam prišla calkom slučajno robela sam, ja robim u Stratskim jer je za robela jedna jed, od naša za naše krajoh jak student i mi dva bi še i ona mi, ja počela je vipitala, počala vipitovati da su so, Francúz od Srbii, toto, že ak ja jej baba i doj i toto, i ona nie bar si malo znala povesť. Až som šeptala, že kde si rodzena, i ona hovorí, ha, u Srbí, neznala. znala. Mne to vecka také bolo, vám to veľké bolo zviče, ja kde nie znaš, ja pošla domov i štyram ja sebe teraz, že či moje zeci znajú, že zde oni rodzeni, zde toto. I môj si najstarší, ja čom pýtam, že tecko ma znaš, ty si narodil? že no, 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 ja či nie, tam reku, vari, a v rúskym teraz A reku, nie, tam baba žije, ty nie, tam narodil. a keď ja tak sebe, to mi, to tá dúmka mi stalo, že, hej, a oni už prišli, hej, tu, oni rodzeni u Srbiji, a prišli z nami, jednak, hej, že keď ho, že to potráci, tak informácií, co, što bi dješka trebalo zapisati, zapametati, za... I mi tu to ti co prišli, mi će mame šitski to ti informacije i znane šitsko, že dobro bi bilo mi kad bi to teraz zapisali. I ja to tako počala, perše, našu familiju, već kad sam što to sigurno bi se i drugi tak isto. Već kad sam počala zazberovati i drugih, perše je mena, že to šitsko prišlo tu kjedijak, i već ja to vidjela, že to... To bude velika bar robota. і ж то я б замушу допомоги до помоці людям. Да я не то піду, да ми помогли, бо то не годно я сама так і да це окончить. І то так вицька рушило помалі. Я дешка так на. Uh, Також на початку sam znala meno knjiške, jak, jak je bude. Znači, znala sam že bude sva skačevan moj drugi dom. I tako već kad sam e, rozdumovala, sam perša sam volala, to bila Melania Popović. Bo sam znala že ona tako, bo na tedi mi, mi dva bi jednak baš najbeljo volontirali za, za našu organizaciju. I tak sme bliski, boli rodzinovo i toto. I, i znala sam ona taki e, jak się wola, wredna i sovisna i wszystko, že, že mi ona bude, že, že sme, mi dva na Takže mi dva vecka rušeli ďalej. Vecka som druga šina priključila eh, Josefina Derviševič. Ona eh, na iste bar sveljo času trudu uložila do, do tej Ona Ona jedina od nás mala eh, Znanie, dajke, ona robila aj novinár, skôr je novinar, tu. Jedina z mala dajke znanie, jakšie jak, jak vdáco, hej, prav, mi nikto ja neznala, ja si mala ideu, chcela som porobiť, ale som neznala, jakšie pravi knižka, čo to odkiaľ, hej, jak treba robiť. Takže ona najisté, Joska, taká jedna pedantná osoba, čo sa týka vyrečenia, musím spomenúť, bo to také interesantné, my dva najväcej robili v jednak. I znači to každi tekst mušalo še pet raz, šest raz to, še dobre budze ona, hej, a ja uhlavno po mi zvučalo, ta sam to tak tako, a joska nje, ona muši sprinjeti znači, ktore bi reče, to točno každe slovo muši še znat, zi znaš još kada ja pet raz i počitam im ha, už domam, že položim točku, idem je dalje, ja ona mi hvali. naš Somarin. Tu ešte troška pare ucho. Prečítaj mi ešte raz. <laughs> Takže, evo, my zo Zjosku na isté, na isté mali veľa som od nej naučila a ona, evo, stvarno uložala hromadu trudu do tej knižky. Takže, eto, ona vec, a, to tá Ivana Magočova. Ona veljo robila na statistiki, kompjuterski obrobok statistiki, bo to isto bila veljka robota, tera šitsko to po po bo toto takže ona toto i na anglijskih prevodov isto robila. Uh, I vecka Veronika Šajtoš, Veronika, ona robela dosť na serbskych prevodoch, ona sú z Jozku už diktirala, Veronika hej na kompiteru durkala i také. Šedujúca, ktorá robela na tým projekte, to je Ksenija Sopka, Ona rozpočala projekt z nami, naša treťa škú chorotu dožila vidieť sa knižku, ale dostala má jednu vážnu toto robotu. Ona napísala uh, text o ruskom kresturu, pretože ja to neupoznala som nikoho, kto ľúbil tak bar svoj ja jak on. Takže my šest uh, robili na tým šickým. Rušelo z s tým, že sme perše zazberovali ľam kto uh, žil u Saskačevanu. Znači, kto ište vše žije, lijepo da kedi žio, pa še odseljali, bo veljo naših še rozseljali od tamanj. Veljo nas barzi zi ostalo. <laughs> Takže toto, to. eto, tak smo prvi toto ro, Hej, počali. Všetky toti osobi nje znali do čoho še upušćeli, znali ljem že žadaju za značic istoriju, a pravu drahu u te roboti ukazali im da kedišnji bi značni ruski društveno-politični robotnik i direktor novinsko ustanovi ruske slovo Ljubomir Medješi, kotribul odvičateljni redaktor te knjiški na Borisovu inicijativu redaktor te knjižke, Ljubomir Medješi. To bila bars dobra odluka, pretože Ljubomir na iste fahove, co se dotika pravenja knjiškoh i sov, davanja sovitoh i von veljo času i znanja uložal do te knjiške, pretože mi, jak su na početku spomnila, mi a amatere, mi je znali niđo te knjižke, až dok materijal došao do ruko, do ljubovih ruko i kad on nam je vracao nazad, tako kako on duma že bi to trebalo da vi patra. A švedska smo bili tako zadovoljni, potpuno, že tak. Robota tirvala kolo 4-5 roki. I na koncu odlučeli že bi knjiška višla na troh jazikoh, na ruskim, anglijskim i srpskim jaziku že bi bula za široki auditorijum. Od početka smo znali da smo ljubeli da knjiška više ruskog slova, znači prelivtali ju Rusnaci, knjiška vekšinu spomnuti u knjižki Rusnaci, jezik drugih, ali uglavnom u Rusnaci spomnuti. I tako smo izceli najbaže da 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 eto da bude da bude slova. I mali smo na ise s veljke, da Boris nas Boris nas celo i pomognut i uputio nam, bo mi taki Znači, mi mali materijal po znali smo kazi dalje za s tim materijalom i ona zna i se upute o treba teraz da robime, kazi dalje i koho treba da še kontaktirati, co nam išće hibi. Ja grušelo, mi domali što bude budeš robiljem o knjiški, a to jedno vidanje, jedna, jak da povem, arhivna budova, jedna antropologijna budova uh, i životi naših ljudi koji kotri pošli do Kanadi na 620 zboki. Tu bilo na vidno že to ljudi za kotri še za, za svoju budućnost, ali to i ljudi koji su očuvali kulturu. I to bilo najvažnjejše. Dumam že to glavna nitka i preto smo to projekt uh, zakončeli uh, dobre, i robelizme češko na njim. Na se češko zato što je robi o pripovetki kolo sto životnih pripovetkov ponad, nad 80 kotri zješka vi pripovedani. Každe, každe beše dovalo o sebe. Uglavnom to osnova knjiški. Preto ona bude interesantna i každomu pojedinječnomu dješka, čitačovi. Marina Kološnjaji prišla pred troma rokami na smakog tradiciji Nevelaše, skoro je žestiluje do uh, Vojvodini, do Krestura, i že bisme mi pobešedovalo jednim projektu, knjiški. Ja varno dobro interesuje me, ja, i na iste odlučno šmelovo nam vrela že uh, sceme za našu ročnicu vidac, vidac knjišku. Kad sam čula to projekt, vidjelo što mi je že to preambiciozne, z uljadom imaju iskustva u idealatejstvu, ali je, mi tu že bi smo to teška uh, pokrili. A je toto to co bilo cikavo dok mi uh, bešedovali o tim jak še realizuje tot projekt, na keljih ok, jazikov, o budze popsi, u keljo ok, to knjiški, ja grišic, da su bar dobre uh, zorganizovani, že su taki uh, prodorni, že reaguju na iste švitko, vredni su, a toto to co okreme mnje potreslo, me interesovalo to to ti osobi, ja prečital. Kad sam prečital ih životni pripovetki, aš tak, zeška mi jaš harlo stislo, jak to, jaka to borba ljudska. Na že dumam, že prečitac a, totu knjišku, i ih suđbi trebaljem vizic toto jak oni, jak oni svoju, svoju životnu pripovetku a, premenjeli i jak počali zješka zoznuli. Zuz, Do te opsjažne roboti uključeliše i Blažena Homa Cvetković, kotrabula viveršna redaktorka, lektorka i korektorka, a Marija Huda grobela kompjuterski obrobok i dizajn. Kad me naš direktor uh, Boris Varga povolal, že će bi robela takvu knjižku. Ja vrlo reku, Boris, perše, co mi e, važne, ja sam vidjeti jaki to teksti. Zažem to ljude ktori pošli pred 20 rokami. Ja znam, že to rusnaci. Ali, znači, za 20 roke, kad vi nje kontinuitetu ruski jazik, odnosno, možda bud, co meni ja god povezme, to što možemo bi hasnovali tu da, da ostali u našoj državi. I uh, jazik koji uh, okreme srpski, da njih oni srpski ne znam či može biti ritko hasnoju. I uh, prvo što sam sela vidjeti da vidim jaki to tekst. jak su napisani, znači či to bude razumljive, či kjeli bude intervenciji. I možda vam povest že, že sam što nije spozivala. Nije spozivala sam se za to tih 20 roki jaki Teksti koji napisani boli jasni. Čisti teksti razumljivi rečenia. Nije bilo takvih konfuziji, bez obje to jest bully, czy boli kratki. Nela intervencija u smislu na tekstu. Ali se pojazd na pierwszym čitanju jasne było je to Uh, to tko pisal, sel povest, znači to je najvažnije. Ja robila prelom na knjiški, uh, saskačeval moj drugi dom, uh, to u stvari tehnične privihtovanje i možem povest, že za to bilo prave vivolanje. Bo už na samim početku, kad sam bila upoznata s tim projektom, uh, povedzene mi, da je knjižka barz obsjažna, to je materijal za to tu knjižku, barz obsjažni i je bar zveljo rižnih rižnih profiloh, co za mnje s tehničnog značelo, že buze veljo ujednačovanja, znači grafični elementi, naslovi, podnaslovi i podpisi, podteksti, znači že to buze veljo roboti robotikolo tih e, grafičnih elementoh, a e, već bi e, tako i že je zbar zveljki, e, čislo fotografijoh. co dobre za takú jednu knižku, hej, dokumentárnoho charakteru, ale fotografii e, zo privátnych žridloch, všetkých autorov, hej, a oni všetci žiadali, sa ukázať v najlepším svetle u tej knižky. I veď e, každé každý dal svoje fotografii privátne, čo normálne všetci známe, že to je fotografiji različnih kvalitetov. Aš sam še da nje pom do jednih stvarov in nje spozivala, zato što jih ruski jazik ostal taki čisti e, i začuvani, je osno iste, kad pošli pred 20 rokami. Mali oni podajedni serbizmi i co ja znam, da nje pom a nije anglicizmi te li veljo njemali, ke li u nas kasnuje, e, ke li naša o, u odnošenju na ih da. Ja sam so s tim projektom e, bila upoznata dješka e, pri koncu prešlo roku. Hoće ja znam, že on tir val veljo i e, oni rihtališe sigurno 4-5 roki skore, tak sam čula od redaktorki, od Marini, ali e, mi kad počali robiti, e, materijal už bol zvekšoho porihtani. Takže, jak počali stihovat teksti, tako i fotografiji i še blahočasno rihtali uh, v s tekstom. Lektorka, hej, Blaženka, rihtala tekst. Ja už pomali počala obravljati s fotografiji. U cali knjiški imamo kolo 600 fotografiji. Uh, co основне поробість на кожній, притворість до цміку, до тифу, яке потрібне за нашого географічну hey, придихтування, за штампу. А да не повам, що і ще й вельовеці сам робила на них, бо щоб були цього квалітетніші. Я можу так повеш, що довго, може бути 20 років, писац, приповедац, хваліц Руснацову Канаді був табу у нашій земліці. čom? Danje bude, že mi potrebujeme viseljovanje, že teraz ljepše ukaradi jak u nas, že u nas tak može nje dobre, a že idu do Kanadi. To stereotipi i dumam, že to pohrišni stereotipi. Ljudze, kad dzeška vi, ne zastanovi se za pripovetku, nijakog novinara, direktora Roskoslova, tako zvidavateljne, abo združenjog. Toto, co Uh, Prociváha tomu šitskomu, to, že ruská zajednica demograficky sa zmenšuje, ale še zmenšuje, jak da skoro zajednici, okreme uh, tu na, na to, toho záchodného európskeho šveta, o ktorom my beše Obyčajne obično jak, jako, jednej dzeška zajednici Európy, štrednje Európy tu šitski, Šitski narodiše a okreme u, u, u Vojvodini imaju tu to, to demografsku krizu sama Srbija, tako mi ne može više doći da to pitanje za rusnaco. Ruske slavo malo ideju povjazat s našoj zajednici s jednim projektom, a to to ta kniška rusnacoh u Vojvodini i u saskačevanu. Knjiška Kapitalne vidanje i višla znahodi 80 ročnici novinsko vidavateljne ustanovi Ruske slovo i 20 ročnici sa društva Ruske kulturi, kotre osnovali panoce Djanko Kološnjaji i Ljubomir Medješi. Osnovatelj to odruženja boli panoce zjanko Kološnjaji i Ljubomir Medješi. Oni što tebi ostarali, što bi to bilo zavedzene šitsko legalno šitsko i že bi mohli već profitabilna organizacija. Takže, eto, to rušelo od njih. E, perši predsjedatelj združenja bol Mihajlo Mudri. I mi od tedi še zmenjovali predsjedatelje i zmenjovali še, co ja členi društva i šitsko, ali je to obstalo až po nješka. Zosto tu domam, že za zupornost, volontero i ljudi, kteri vidiš velike potrebi za takve združenje aktivnosti, prez prezrok mi organizujeme. Znači, uh, mame piknik každi rok, uh, organizovali smo i pasuljadu, takmičenje je u varenju uh, Na pikniku je najveće ljudi od naših, ktorji prihodza uglavnom uh, naj, najveće iz Norba Fordu, ali prihodza nam iz Saskatonu, iz Yorktonu, iz Edmontonu, iz druge provincije da še zidu, tot piknik uglavnom sponzoruje SAS Kultura, zos provincijalna organizacija, ktora še tak eto namaha za že bi ljudi svoju kulturu. I toto, i vecka mi tam na tim, na tim pikniku uglavnom je zveljo djeci i za djeci še oprimuju hodzini ruskog jazika, danci ih učime, učime ih našo varenje, neki naš recept oni to već varija, pravija i družaše i veli djeci do vam takve te se podumaju na djecinstvo uh, veli taki pamjatki baš s so tih piknikov i mojete razuž tako da ih ja da se pitam, oni uglavnom mi da se povezaše. Znaš, malo kad smo bili mali, pa iskada na piknik izme robili toto, pa na pikniku smo robali hev, to na dek način shodom. Baš ih tih omladinu pohvaliti, kad nam veljo pomahaju za volontersku robotu, što tak Máme ešte ja že tak ja dupam, že čo to hodno nastaviť. Zo z nimi treba na Kirbaj prísť keď my hej, rýchtame také tam jedzenie na predaj, či hoď co šich povolám, ono čo takže to tak, to nám nejaká motivácia, že darobíme to z roka na rok. U statistiki objaveni 184 familiji kotri žadali učestvovac u projektu, kotri žiju i dara žili u saskačevanu, a zoz njih 80 familiji vi pripovedali svoju pripovetku o vlasnih počatkoh. Dumam že pripovetki zdabu jedna na drugu, že dozvelju ljudzo prešlo prez preslične, nebo da je po početok. Dovam že za každo po početok češki. Znači, pohabit šitsko, zmestit svoj cali život do daskelih torbo i pojist tak daleko do na dajaki sposób nje pozna toho, na iste veliki kročaj treba še za taki kroczaj i češki umam. je uvam. Ne češki, bo ti ohabjaš svojih najnjevših tuhe i ale toto, šťastie, že sme my takí rusnáci, akí sme, i že sme pomáhame jedni druhým, i tak sme jedni druhým boli v pomoci. To také bolo interesantné, znať že z počátku, hej, to tí, co prichodzeli perši, veď skavony zberali i na i, mebel, i stan hľadali tým, i, i novým, co prichodza, i všetko, co bolo potrebné. Pa nosac kološnjaja bi ovo baš spomnio, pretože bon bar zveljo našim ljudom pomogno. Znači, či robotu trebalo najs, či trebalo, co, co god nam trebalo, bon na se bolo pomoci šipskim. Takisto i slavo Slavoj Lenka prepeklo, veľa ľudí v Bars privedli, Bars veľa pomohli. Hej. I vecka tak jedni po jedni, še druhý, jedni druhý sme pomáhali. To si sebe kupili nový mebe, nový, nový stvari, a to ti dali druhým novým, čo prichodzeli. Hej. Bars mi veľa Takže to, to, bula, to, bolo, to bolo dobre bar, da hvarim. Anglijski bol dosť češký, veľký problém tam, bo veľa sme, hej, z nás nije baš došedovalo jaziv, Ali je, tako je s počatku kanadjane vidjeli mirusnaci, mi rusnaci vredni, sovisni i bili smo bar z dobro i nješka, i nješka smo dobro i na robotok, i u školu, i naš djeci, i vopšće doma. Evo tak širo mame što zašćim po cešu i višisko, že smo najviše dobro Mezi pripovetkami 80 familijoh u sa Saskačevan moj drugi dom i pripovetka o familiji Kološnjaji, a jednu jej častočku naša sobešednica vi pripovedala i našim patračom. Mi prišli do Kanade, pošli do Kanade 2007. roku. E, tedi to drog najveći naših pošlo tam. I mi je odhod bar spadnu. Ja bila ja sama par za mojih, za moji za šitski sam bar je, som bila ja ali sam znala že, že, lišće ne bulo, že probovat, nam je da rišene bulože i zelme probovatske nam bi to dobro taše i takže mi, mi toto to to mi pošli tam bare mi seć raz pominže sve mali veliku pomoć od prepeljkovih od drugih a a veđska smo što pomalo počali sami snahozic e, dobro bilo to že je moj željko malo veliko Nájsť, nice, už uh, počal robiť z jednoho človeka, ktorý menú Paul Gervais i on nám bár sa je človek, ktorý, eto mi prišli zo z druhej državy, človek ktorý bár znal anglicky anglijski i ale on on jednostavno vidio u njim, že je to dobrý robotník, vredný je, chce robiť, sve napredovao šitsko i dal mu i šansu da šu kaže i pomognul mu i kolo anglijsko i, i na i se nam bilo velike pomoce. Takže, eto, to ta joho željkova robota nas tam trimala, dok ja s drugog boku et, trimala našo torbi, meša zipol, nje rozpakovani, bila porihtana po iz domu tako je, nazad. Znači, tak, da, von pri, ja voljem tako čekala, da že z roboti i že. Marin, ajde, zberaš iza me nazad. To se nije slučajalo nikada, znači on každi zem prihodzao, zadovoljnjejši, redovna placa, na roboti mu dobre, kolegove ho dobre prilapeli, jednostavno mu bilo bar dobro. dobre. Takže, to nas trimalo i već ka orok mi pošli tam, Denis mal štiri pol roka, jedni imali jem Takže ja som s nimi bola doma a vecka o nám še narodila Lara. I toto. I vecka sme da za rogi poše vraceli nazad u pokrestistu do kerestura. I tedy keď som še... Hlavne ja baš varim že ľudia toti perši da skeljo roky zberali, sebe, že by kupeli hižu, že by da co so toto mi karty, dinari za karte da do kerestura. A je tedy to perši raz, keď som prišla, uh, tak som ako si pochopila, že som prišla tu vidieť z mojich i že idem nazad. My pošli pre mm, nestabilnú ekonomskú situáciu v državi, najbaršej, Znači, eto pre to pošli. Jak dúmam, že i väčšina spomnutých ľudzov u tej knižky. To, to I mali sme, mali šťastie, že sme pošli baš do Saskačovánov, znači do provincií, ktorá u vybudoví, znači veľo ľudí tam na Slibo, znači všetko nové, všetko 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 Teraz i, i drahí, i roboty je veľo za všetkých, takže e, že i bars nám veľo Saskačania provincia pomohla imigrantom, organizovali za nás hodiny anglického jazyka, Mali mame isti prava, jagodišćitski drugi sa e, kanadžanje. Dumam, eto, dumam smo pošli na, na, na dobre mjesto. He, jedna taka zazjedne, hej, jak Vojvodini, ja varim, že to bohata, pro, to ta, je provincija, što to je oblast. Oblas. Znači, do Vojvodini, jednoj bohate oblasti, do Saskačevanu, isto takej rovnini, to je bar znači Saskačevan zdohaduje na... Na Vojvodinu. Takže je to tak, viem, sme až sa ich troška i spomnilo svojim, že ako klaska žite sa prenešenie z jednej roviny na, na druhú. Na Seveda tam domu saskačevano. E, Ljubime bars skozi to kerestura, bars, skozi vidic in tako poradovaše našim, co so tu, a je večka od te zidene domu. Ja, in ja, kad bi jaz velim pisala pripovedki, bo da jedni ljudje. chceli sami napísať pripovedky, da jedni neznali, ja odkaď šla ja len pobrala dajaký uh, informácie od nich, ktorý oni chceli podeliť. I uh, hlavnom, moje ostatné pýtanie bolo še za nich, že či vám sa skačela, na sa teraz dom. Hej, že kde vám dom, či vám sa skáčava na to. I na nich mi hovorila, že nám dom sa skáčava. Takže, eto, vidím ešte, že, že posled telich rokoch uh, že by ja košik e, duša nie nastradala, deška še musíš tak opredeliť, že evo, tu, tu, tu môj dom, deška musíš puštiť tako to ti korene, že by si neboli tady tam. Ale ja si myslím, že možno by za ní nikda nie zvyknú i vše ich bude cahať, ich, hej. Ale dúmam, že našim dzecom sigurno tam dom i vecka tam, je nám familia, hej, tam nám je dom vecka sigurno, takže. Saskačevan jih drugi dom, jak utori naslov knjiški, a ljepoteli roko moš povez že je jih hladni dom. Vjerojatno že še z odhodom Rusnacogske restura do Kanadi potraceli, a boholjem vibljarli vjazi medzi tima co pošli i co ostali, a knjiška u kotri imame ohljadnuce na stari kraj i dom i pomali pravenje novoho, sigurno obnovi to tu vjazu.